Ovo je primjer kako se radi i razvija grad, rekla je nakon odslušane prezentacije idejno-urbanističkog rješenja dijela budućeg centra Lepoglave i prostora tvornice Lepa, ministrica graditeljstva i prostornog uređenja Anka Mrak-Taritaš. To se tako radi. Dakle, gradovi se razvijaju na način na koji evo to čini grad Lepoglava. Prvo se razvija infrastruktura, onda se formira poduzetnička zona da se u nju mogu preseliti eventualno nekakvi sadržaji koji su neprimjereni. Radi se ovakvo jedno arhitektonsko, urbanističko, idejno rješenje jer tu svi mogu vidjeti o čemu je riječ. Ne mogu baš svi uvijek sve prepoznati kroz plan, ali ovdje nema nikakvih zamki, nema nikakvih tajni. Mogu prepoznati i to pretočiti u plan i krenuti dalje. Dakle, ja samo mogu reći da to se tako radi i tako treba raditi dalje. Grad Lepoglava ima svoju viziju i ciljeve, a među njima i grad obogatiti novim sadržajima. Uz projekt adrenalinskog parka i izgradnje gradske tržnice upravo je ovo idejno rješenje na tragu toga, istaknuo je gradonačelnik Lepoglave Marijan Škvarić. Ono što želimo da zaista pre svega zaštitimo naš prostor, da ljudi koji tu žive, koji tu rade, budu živjeli na dostojan način. Prije svega ono što smo učinili, a to je da smo definirali preko prostorno planskog uređenja budući razvoje grada. Definirali smo naš budući kulturno-turistički centar, ono što smo posebno ponosni, to je naš novi stambeno-poslovni projekt na gradu Lepoglave. Konačno radimo nešto novo. Do sada smo ono što smo imali, uređivali, radili komunalnu infrastrukturu, radili na razvoju gospodarstva. Sada je trend i način da želimo obogatiti naš grad. Ovim budućim sadržajem, prije svega stambeno-poslovnim dijelom preko zgrada, obiteljskih kuća, također ono što je bitno, centralnim gradskim trgom koji čini grad Lepoglavu gradom, istovremeno i mnogo zelenih površina, to je ono što zaista mogu biti zadovoljni prezentacijom, a naravno u razgovoru i dogovoru sa svim ljudima grada Lepoglave ćemo definirati konačni izgled. Riječ je o prostoru veličine 17 hektara, čiji je veći dio sada neizgrađen, a ovim bi se projektom stvorio novi prepoznatljiv centar, a misao vodilja prilikom izrade projekta bila je nit raspletene čipke. Uz glavni gradski trg, koji bi u budućnosti bio središnje mjesto okupljanja i održavanja programa i koncerata, bili bi i tematski parkovi te dječja igrališta, a sve bi to u jednu cjelinu zajednički povezala takozvana zelena dijagonala, odnosno potok i zelena šetnica. Postrojenja tvornice Lepa će pak s dosadašnjeg prostora biti izmješteno u poduzetničku zonu, kako bi se oslobodilo to izuzetno atraktivno područje. Iako je riječ o financijski značajnom iznosu, u gradu Lepoglavi se nadaju, s obzirom na dosadašnja iskustva i 8 uspješno odrađenih projekata sredstvima iz EU fondova, da će i ovaj tako odraditi. Pomoć bi trebala stići iz resornog ministarstva, ali i Varaždinske županije. Naša su financijska sredstva relativno ograničena, ali uvijek možemo pomoći određenim sredstvima kod izmjene ili kroz izrade dokumenata prostornog uređenja. Određena sredstva mogu biti i za komunalno opremanje, a ona velika podrška koja može biti u ovom zakonodavnom savjetovanom dijelu, ali bez obzira mi uvijek govorimo o podrški, onda ona bude kroz nekakve više konzultacije, ali zaista ovakvim nekakvim projektima koji imaju početak, sredinu i kraj, a to ovaj ima, može se pomoći i financijski. Ne pretjerano, ali u jednom dijelu da, kao pokretač ili da se nešto dovrši, apsolutno da. Naše stručne službe, a sada već imamo blizu 20 zaposlenika u našem upravnom odjelu koji prati izdavanje dozvola, mislim da ti stručnjaci mogu na vrlo adekvatan način pomoći gradu Lepoglavi. To je ambiciozan projekat, pitali ste za rokove, ja sam siguran da u sljedeća 2 mandata će biti potpuno uređeni taj prostor, potpuno popunjen i sličan onakvom kakav je sad prezentiran. Ministrica Mrak-Taritaš svoj boravak u Lepoglavi iskoristila i za razgledavanje radova lepoglavske čipke, te kavu i susret s građanima.